Puno ljudi koji su također i postavili pitanje, ali i izbombardirali su te već puno na tim medijima, obzirom da sam pogledao nekoliko sučeljavanja i intervjua, pitali su vezano uz, dakle pokušavaš demantirati Bandića i Jelenu Pavičić-Vukičević, a kažu dizao je Filipović ruku. Pročitao sam, odnosno poslušao sam prve 3 godine zašto je to događalo, zašto je klub HDZ-a imao tu neku konsolidaciju i koaliciju sa gospodinom Bandićem. Razlog je bio, imali ste projekte koji ste htjeli provesti i ti projekti niste htjeli da propadnu. 4. godina proračuna koja je donesena, razlog je koji si spomenuo, COVID kriza, potres kriza, ekipa ne treba nam politička kriza. Je li to oblik nekog političkog spina ili stvarno realnost da politička kriza nije bila potrebna, pa makar na uštrb svih drugih ciljeva grada? Strašno puno je toga s čim se nisam slagao što je radio pokojni gradonačelnik Bandić. Uostalom, ja sam bio njegov najveći kritičar u Skupštini. Sjetit ćete se da smo prošle godine u 9. mjesecu imali jednu ozbiljnu diskusiju u javnosti gdje sam ja rekao da ako ne dođe do radikalnog zaokreta u upravljanju gradskim financijama, da ćemo doživjeti crnu sudbinu Detroita, američkog grada koji je bankrotirao. On se tada jako naljutio, međutim i tad sam rekao da se nešto mora mijenjati. Ono što treba shvatiti je da su izbori svake 4 godine. Bili smo faktor stabilnosti cijelo ovo vrijeme, gurali smo naše projekte, pa je tako napravljeni rotor remetinečki koji je financiran s 320 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Nabavljene su 44 nova autobusa Zeta. Osobno sam u ime kluba Hrvatske demokratske zajednice sugerirao sa skupštinske govornice prijavite se na taj i taj natječaj. To je napravljeno. Brojni drugi projekti, primjerice sad kreće rušenje i izgradnja nove škole u Bukovcu. To je projekt Hrvatske demokratske zajednice, bit će financiran iz 683 milijuna eura koji su došli radi potresa, nažalost, u naš grad, ali su to sredstva koje će se koristiti za određene projekte. Rekonstruira se most Mladosti. To je primjerice isto amandman Hrvatske demokratske zajednice. To su projekti koje smo gurali. A što se tiče posljednjeg proračuna, svatko je mogao gledati moju raspravu kad se donosio taj proračun, gdje sam jasno rekao, iskritizirao svaku stavku proračuna, doveo u pitanje realnost tih stavki proračuna i rekao sam, pokojni gradonačelnik je sjedio ispred mene, gledao sam u njega i rekao sam da iako se sve ovo što je napisano u proračunu može dovesti u pitanje, jedino se ne može dovesti u pitanje nesretni potres, pandemija i to da bi rušenje proračuna značilo dodatnu krizu i to samo nekoliko mjeseci prije izbora koja nije u interesu nikome u gradu Zagrebu. I zato smo podržali taj proračun. I nema tu nikakve niti demagogije, niti političkog spina, to je realnost. Svatko onaj koji je htio rušiti proračun u 12. mjesecu nije htio dobro našim sugrađanima. Jer u situaciji teške krize nije dobro nekoliko mjeseci prije izbora izazivati novu krizu, nego izdržati i svi zajedno pokušati se izvući iz ove situacije. To je ono što želim napraviti. Naravno, vrlo brzo će se trebati ići u rebalans proračuna koji, kao što sam i u 12. mjesecu govorio, ima stavki koje nisu u tom proračunu realne. Međutim, to je plan, svaki plan se i promijeni, važno je na kraju što će se realizirati.